Sada pogreška Kovača, Ibričić. Ibričić prilika i kakav pogodak Senijada Ibričića. Hajduk ima 2-0. Fantastičan gol Ibričića za Hajduk. Velika pogreška Roberta Kovača. Kalinić je dobro to namjestio Ibričiću, a onda Ibričić sa 18 metara neobranjivo. Ništa tu nije mogao napraviti Tomislav Butina. Fantastičan pogodak Ibričića, šesti ove sezone. I Hajduk je otišao na 2-0. Slobodan udarac za Hajduk. Slišković, fenomenalan zgoditak. Fenomenalan zgoditak Sliškovića. Vladene, šta biste vi na to rekli? Pa moja riječ uvijek zastane kod ovakvih stvari i kažem, ludo je, ali pravedno, jer ovaj sudac sudi izvrsnu utakmicu, ali je pogriješio malo prije kad je zaustavio prodor Asanovića. A jeste li sigurni da je ovo moguće? Ma fenomenalno. Strelac drugog pogotka za Hajduk. Dobra lopta za Kalinića. Kalinić pred vratima i 3-0 Hajduk! 3-0 Hajduk! Sada raspad na početku. Pogledajmo još jednom. Dobro ušao Kalinić. Puno sam hvalio Barbarića u prvom dijelu utakmice. Sada je zakasnio. Bio je daleko od najboljeg i najopasnijeg igrača Hajduka, koji nemilosrdno sada trese mrežu Butine i sve je izjednačeno. Ušao i Zvonimir Deranja, evo ga, sada sa brojem 11. Deranja, i Deranja tek je ušao i zabio. Tek je ušao i zabio. Zvonimir Deranja minutu kasnije vraća onaj gol i odmah u svom prvom kontaktu s loptom našao put do mreže, znači da je postalo neuhvatljivo. Hajduk je zaslužio apsolutno postići gol. Ne dolazi do lopte, tu je Miladin. Vučko, ponovno Miladin. Odlična, odlična akcija Splićana, evo prilika za 2-0, kakav pogodak! Iz prve, kako samo on to zna, postigao gol i riješio utakmicu. I pogodak! Igor Musa, 1-1, to je 62. minuta utakmice, sada pogodak Muse, griješiti prema Musi, mislim da to nije bila lopta upućena prema Dabarem. Ibričić oštro u sredinu i to je gol, to je 3-1, to je Mario Brkljača, 3-1 za Hajduk. Brkljača ušao i zabio, pogodio je
Špaco, bravo! Uz dva pogotka i asistencija Ibričića, odličan, krasan ulazak, pravovremena Marija Prkljač i nezaustavljivo zabija pored Katalina Grigora, 3-1 za Hajduk, mislim da je to bila 78. minuta. Otvara se Said, Hamza će ipak prema sredini, prema Radoševiću. Radošević koji ima bombu, Radošević! Josip Radošević, kakav pogodak! Kakav pogodak Radoševića u 43. minuti! Tresu se ovdje tribine, ljulja se cijeli stadion, ali ljulja se i, nadam se, samopouzdanje Jordana Pickforda nakon što ga je Josip Radošević ovako probio, probušio sa nekih skoro 30 metara. Bomba, bomba Josipa Radoševića za vodstvo Hajduka.